emisija Svjetlo riječi. Vjera, društvo, kultura. Svjetlo riječi. Emisiju uređuje i vodi Ivana Pekušić. Poštovani slušatelji, srdačno vas pozdravljam na početku novog izdanja emisije Svjetlo riječi. Iz tiska izišao uskrsni broj revije Svjetlo riječi, pa ovotjednom emisijom želimo predstaviti što je to o čemu možete čitati ovoga mjeseca u reviji. Naš današnji gost je za reviju napisao tekst naslova Uskrsnuće, istinska budućnost koja se već dogodila. A o čemu se zapravo radi u tekstu, poslušajte u nastavku. Gost emisije. Gost naše današnje emisije je dr. Hrvoje Kalem, profesor fundamentalne teologije na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Sarajevu. Profesore Kaleme, dobrodošli. Hvala lijepo, pozdrav vama i svim vašim slušateljima. Za sami početak našeg razgovora, recite nam zašto se Uskrs smatra najvećim katoličkim blagdanom? Da, to je istina. Za Božić obično kažemo da je to naš najradosniji blagdan, jel da, kako ne zbog nekakvih izvanjskih i popratnih pojava, nego zbog spasenskog sadržaja koje taj blagdan nosi sa sobom. Za blagdan Uskrsa zapravo kažemo da je naš najveći katolički blagdan, jer mi zapravo riječju Uskrs izražavamo, budući da nemamo bolje riječi za opisati stvarnost koja se dogodila s Isusovim uskrsnućem, onda tom riječju nastojimo izreći iskustvo Božje blizine u Isusu Kristu koje su Isusovi učenici doživjeli i onda nama prenijeli. Zapravo mi izričemo riječi Uskrs činjenicu da čovjek već sada živi ne više ovozemaljskim životom, nego jednim posve novim životom koji kvalitativno mijenja život koji je predodređen za umiranje. Uskrs je naš najveći blagdan jer mi njime izražavamo nečuvenu nadu da smo već započeli živjeti jednim novim, preobraženim životom. Životom koji je posve drukčiji od ovoga propadljivog i smrtnoga života. Zato se u Euharistiji hranimo hranom besmrtnosti. Po događaju i otajstvu onoga što slavimo u Uskrsu, mi izražavamo da pripadamo jednoj budućnosti koja se već dogodila. Da već sada zapravo logikom anticipacije pripadamo jednom drukčijem svijetu u kojemu možemo anticipirati Božju prisutnost i pozivamo jedne druge na vjeru koja nadilazi ovaj svijet i na ljubav koja prožima ovaj svijet. Zbog toga je Uskrs naš najveći blagdan. I upravo kad mi čestitamo Uskrs jedni drugima, zapravo jedni drugima želimo upravo ovo o čemu sam govorio, preobražen život, budućnost u kojoj će naša narav biti preobražena. Želimo potpunu Božju prisutnost, vjeru i ljubav koje nadilaze logiku ovoga svijeta. Zapravo ta uvjerenost u ovu zbiljnost otkriva nam Uskrs kao naš najveći blagdan. Za ovomjesečni broj revije Svjetlo riječi pisali ste uvodni tekst i u svom tekstu propitujete događaj uskrsnuća iz perspektive današnjeg čovjeka koji svemu traži vidljiv dokaz i potvrdu. U tom kontekstu, što biste rekli na osnovu čega vjerujemo u stvarnost uskrsnuća? Današnji čovjek živi u svojevrsnoj proturječnosti, dok s jedne strane taj današnji čovjek rado bježi u ono virtualno i digitalno, s druge strane, pogotovo kad se radi o prihvaćanju otajstvenosti kršćanske vjere, odbacuje sve što nije opipljivo, sve što nije vidljivo, sve što nije empirijski dokazivo. No svakako veliko je pitanje bili ljudi danas vjerovali čak i da vide, na primjer, stvarnost Isusovoga uskrsnuća ili bi ga pak nastojali možda relativno. Jer sjetimo se one prispodobe o siromašnom Lazaru i bogatašu. Kad bogataš moli Abrahama, je li da pošalje njegovoj braći upozorenje da se ta njegova braća ne nađu u mjestu muka u kojemu se on našao. Kako mu tada Abraham kaže, ako ne slušaju Mojsija i proroka, sve da netko i od mrtvih uskrsne neće povjerovati. Dakle, temelji kršćanske vjere pripadaju području upravo vjere i vjernosti, a ne neke očitosti. Temelji kršćanske vjere pripadaju u području misterija, otajstvenosti, kojemu se pristupa drukčije negoli prirodno-znanstvenoj stvarnosti. Sama kanonska evanđelja ne pretendiraju da bi netko vidio sam događaj uskrsnuća, da je netko vidio kako Isus, kako mi to prikazujemo najčešće na slikama, kako izlazi iz groba. Zbog toga nitko i ne opisuje sam događaj uskrsnuća, jer uskrsnuće nadilazi osjetnu potvrdu.
ali nije moguće u prirodno znanstvenom smislu dokazati uskrsnuće, dokazati činjenicu uskrsnuća, ali je moguće dokazati vjerodostojnost tvrdnji o događaju Isusove smrti i uskrsnuća. Budući da nitko nije vidio sam događaj uskrsnuća, tada stvarnost uskrsnuća ovisi o dvama pokazateljima, najprije o praznome grobu i ukazanjima uskrsloga. Nikada ni Židovi nisu nijekali tu činjenicu praznoga groba, dakle da je grob bio prazan. A događaji oko uskrsa zapravo pokazuju nam da se ukazanjima ne može pristupiti na način neutralnoga promatrača, na način distanciranoga promatrača, nego se u događajima Isusovoga uskrsnuća biva na djelu zapravo jedna potpuna zahvaćenost i obuzetost Isusom. Baš kao što se dogodilo kod učenika, kod Isusovih apostola, zapravo u susretu s uskrslim probudila se njihova vjera i tada se počinje mijenjati perspektiva. Tada oni zapravo prazan grob više ne shvaćaju samo kao prazan grob, nego za njih postaje dokaz Isusovoga uskrsnuća. Meni je recimo bilo zanimljivo pročitati u vašem tekstu kako se vremenom mijenja perspektiva značenja uskrsnuća i onoga na što se ono odnosi. Recite nam u čemu se očitovala važnost uskrsnuća nekada, a što pojam uskrsnuća označava danas i na što se odnosi? Da, uskrsnuće zapravo ima trajnu vrijednost, kako nekada, tako i danas. Ali ovo, kako smo rekli, uskrsnuće nitko nije vidio, nego ovisi o ovim dvama znakovima, o praznom grobu i ukazanjima uskrsloga. Međutim, ovaj prazan grob je po sebi dvoznačan znak. Ne mora ništa značiti, ne mora uopće biti dokaz uskrsnuća. Prazan grob ne vodi vjeri u uskrsnuće. To vidimo slikovito na primjeru Marije Magdalene, koja dolazi na uskrsno jutro, jeli vidi da je prazan grob, ali još uvijek ne vjeruje u uskrsnuće, nego najprije pomišlja da je tijelo ukradeno. Tek zapravo ova ukazanja uskrsloga mijenjaju tu perspektivu, skidaju dvoznačnost sa ovoga praznoga groba. Drugim riječima, tek se nakon susreta s uskrslim mijenja perspektiva i prazan grob tada postaje znakom uskrsnuća. Jednostavno rečeno, vjera se rađa iz susreta s uskrslim. Mi ne vjerujemo toliko u samo uskrsnuće kao neki objektivistički događaj, nego prije svega vjerujemo u uskrsloga, dakle u osobu. To nam govori da samo oni koji vjeruju mogu prepoznati ove povijesne znakove kao važne znakove uskrsnuća, ili znakovi kao što su prazan grob, blagovanje uskrsloga, na primjer s učenicima, njegovo tijelo na kojemu se vidi mjesto gdje su bili čavli, ubrusi u grobu koji su razbacani ili napose složeni, svejedno. Dakle, tek očima vjere svi ovi znakovi postaju znakovi uskrsnuća. Drugim riječima, i danas kao i onda su potrebne oči vjere da bismo mogli prepoznati uskrsloga. I upravo za vjeru, odnosno za prijanjanje uz uskrsloga Isusa, moramo se dati uvući u taj događaj i o tajstvo uskrsa, a ne ga motriti fenomenološki, s nekakve distance, hladno, nezainteresirano, kao nešto što nas se ne tiče. Jer tada nećemo razumjeti ništa, jer tada ćemo biti daleko od stvarnog značenja uskrsa. Kako bismo prepoznali uskrsloga, moramo se dati uplesti u događaj ne samo uskrsa, nego i onoga što je prethodilo uskrsu, a to su događaje Isusove muke i smrti. Naslov teksta koji ste pisali za reviju Svjetlo riječi je Uskrsnuće, istinska budućnost koja se već dogodila. Pojasnite nam malo to, na koji način se u uskrsnuću isprepliču prošlost, sadašnjost i budućnost? Ako motrimo uskrsnuće, na primjer, iz perspektive Isusovih učenika, onda ćemo vidjeti da za njih uskrs nije predstavljao neki prošli događaj koji se dogodio, nego za Isusove učenike, apostole, pogotovo uskrs predstavlja budući događaj koji podržava jednu univerzalnu nadu koja mijenja svijet. Uskrs nas usred postojeće stvarnosti otvara jednoj novoj stvarnosti u kojoj se može gledati onoga koji je osvjetljen svjetlom nove stvarnosti, a to je jedino Isus Krist. U Kristovom uskrsnuću zapravo možemo dodirnuti tu stvarnu anticipaciju budućnosti. Krist se prije svih preobrazio u kraljevstvo slobode koju i mi živimo, ali još uvijek je mi živimo u ovome našem smrtnome tijelu i zato ne možemo je potpuno ni iskusiti. Konkretno rečeno, zapravo Isusovo uskrsnuće objavljuje značenje njegovoga križa za budućnost i obrnuto, Kristov križ objavljuje značenje koje budućnost ima za sadašnjost. Između ove vjere
da je Krist uskrsnuo i da ćemo i mi uskrsnuti, ne smijemo sadašnjost ostaviti siromašnom uskrsnućem. Naime, tamo kad čitamo u Ivanovom evanđelju, čini mi se, Isus kaže: ja sam uskrsnuće i život. E to Isusovo ja sam uskrsnuće i život odnosi se na sadašnjost. Dakle, ja sam sada i ovdje za tebe uskrsnuće i život. Ono što će biti u potpunosti u budućnosti počinje ovdje i sada. Sadašnjost i budućnost uskrsnuća zapravo idu zajedno. Ova sadašnjost uskrsnuća kao jednog budućeg već dogođenog događaja bi trebala biti konkretna, aktualna, trebala bi prožeti zapravo konkretnu stvarnost u kojoj se čovjek nalazi. A vidimo, ako se osvrnemo oko sebe, da je to stvarnost koja nije lišena ratova, katastrofa, izrabljivanja, oduzimanja temeljnih ljudskih prava itd. I to je zapravo ono što danas treba uskrsnuti i to je ono gdje se vjera u uskrsloga Krista mora pokazati jačom od svake sile vrhovništva, vlasti i upravljača ovoga mračnoga svijeta, jača zapravo od svih zlih duhova po nebesima. Evo, u tome smislu Isusovo uskrsnuće nije prošli, nego budući događaj koji je već ostvaren i koji se vjerom kršćana živi u konkretnoj situaciji, a koja se pokazuje u preobrazbi. Iz rata u mir, iz katastrofe u harmoniju, iz izrabljivanja u dostojanstvo, iz oduzimanja temeljnih ljudskih prava u poštivanje tih istih prava. Vrlo malo vremena nam je ostalo, pa bih voljela da nam kažete na koji način se vjernici najbolje mogu pripremiti za blagdan Uskrsa. Čemu nas ovaj proces pripreme može i treba naučiti? Da, dobro ste rekli, korizma je vrijeme pripreme, korizma je jedno ozbiljno pokorničko vrijeme. Korizma nam na jedinstven način doziva, rekao bih, upamet stvarnost sadašnjosti, odnosno iskustva koja živimo u sadašnjosti, to su smrt, muka, odricanje, trpljenje, borba, kušnje, ali nam pokazuje da ta sadašnjost nije zatvorena u sebe, nego se upravo u njoj događa preobrazba za život budućega vijeka, kako to ispovijedamo. Zapravo, korizma nas kroz različite kušnje uči prepoznati što je naš kruh i koliko smo ga se spremni odreći. Kruh predstavlja jedan simbol, znak onoga bez čega čovjek ne može. Eto, korizma nas zapravo može naučiti vidjeti bez čega mi to ne možemo i jesmo li spremni odreći se toga kada dođemo pred kušnju izbora Bog ili kruh. Korizma isto tako uči prepoznati svoje vlastite kompetencije, to jest korizma nas uči ne ići na vrhove s kojih bismo se mogli spotaknuti, misleći kako se nama i zajednici koju možda vodimo neće ništa dogoditi. Korizma nas u tome smislu uči poniznosti koja se sastoji u izgovaranju ne svemu onomu što nas nadilazi, što bi moglo izazvati pomutnju, što bi moglo izazvati nered, slom, pad. I konačno, korizma zapravo ogoljava našu vjeru, jeli, naše opredjeljenje i pokazuje nam tko je uistinu naš Bog. Jer naš Bog može biti samo onaj koji nas se bezuvjetno tiče. Konkretno, ako nas se bezuvjetno tiče novac, karijera, prijatelji ili bilo koje ljudsko stvorenje ili, kako se kaže u Matejevom evanđelju, ako nas se bezuvjetno tiču kraljevstva ovoga svijeta, kako je Sotona ponudio Isusu u onoj kušnji, tada je to naš Bog. Tada se mi ne klanjamo Bogu Isusa Krista, nego se klanjamo nekim svojim božanstvima za kojima potajno ili javno čeznemo. Ili u najkraćem, korizma nas stavlja pred mnoga da i mnoga ne. I tjera nas da u toj dijalektici između tih mnogih da i ne dođemo do jednoga da Gospodinu. Profesore Kalem, hvala vam mnogo na odvojenom vremenu. Hvala vama na pozivu i svako dobro. Bio ovo razgovor s profesorom Hrvojem Kalemom, a u nastavku poslušajte rubriku autora Frajanka Čure, koji, govoreći otvoreno, propituje odnos vjere i slobode. Govoreći otvoreno. Današnji se pojam slobode smatra velikim civilizacijskim postignućem, međutim sve ono što pojam sloboda sadrži, kao i sve ono što mu se pripisuje, kod velike većine ljudi prije izazove strah i zabrinutost nego ponos i zadovoljstvo. Bez obzira na zaglušujuću viku kojom se najprije u ime ljubavi, tolerancije i napretka promovira i uvodi u društvo, ova sloboda je u sebi potpuno zarobljena, jer je po svojoj naravi protiv nekoga ili nečega. Stoga da bi opstala, ona konstantno mora imati neprijatelje, a kad ih nema, onda ih naravno mora izmisliti. Nadalje, mnogi ljudi shvaćaju ovakvu slobodu
kao apsolutnu mogućnost biranja života kakvog god žele, uz minimalnu ili nikakvu odgovornost. Jedini postulat je vlastito zadovoljstvo i osobna sreća, pa već možemo govoriti kako živimo u svojevrsnom teroru nužnosti sreće, kako napisa Boris Beck. Međutim, kad ovakvu slobodu ogolimo od kićenih fraza i učenih riječi, lako se može vidjeti kako je ona samo osobna interpretacija isto tako osobnih sklonosti i komoditeta kojima treba biti podređeni i prirodni i ljudski i vjerski zakon. A pogotovo mora podrediti, razrijediti ili zatrti vjerske postulate i njezine etičke norme jer su dijametralno suprotni ovoj i ovakvoj slobodi. Zašto? Zato što vjera u Boga ne definira samo ono od čega oslobađa čovjeka, nego mu konkretno precizira i za što ga oslobađa. Oslobađa ga od grijeha kako bi bio slobodan za neuvjetovanu i neograničenu ljubav prema Bogu i bližnjemu. Ova ljubav nikoga ne isključuje, pa čak ni neprijatelje, jer želi sve zahvatiti i transformirati. Zbog toga je kadra zaustaviti samo zlo, jer na zlo ne uzvraća zlom, nego samom sobom. U tom smislu ona se nema i niti treba boriti ni protiv koga ili čega, nego se u potpunosti usmjeruje prema drugomu kako bi ga privukla i rasteretila okova mržnje i zla i tako oslobodila za puninu života. Takvu ljubav nazivamo savršenom, jer ju je obznanio i vlastitim primjerom pokazao savršeni Bog, koji istu ljubav bez aneksa, amatmana i izlika očekuje od svakoga tko se njegovim priznaje. Jedino je u njoj čovjek slobodan i u najdubljem smislu te riječi, jer ga Krist, začetnik ljubavi, upravo slobodom dariva, a svega drugo, kao što je današnji koncept slobode, ponovno uramljuje robstvom, kao što je to napisao Sveti Pavao. Dakle, kršćanin želi biti slobodan od grijeha, a ne da slobodno griješi. Govoreći otvoreno. Zadovoljstvo nam je predstaviti vam. Preporučujem. U susret Uskrsu, naša preporuka za čitanje je revija Svjetlo riječi, čiji je uskrsni broj upravo izašao iz tiska. U temu broja nas je u okviru revije podrobnije uveo profesor dr. Hrvoje Kalem, pišući o tome zašto se Uskrs smatra najvećim katoličkim blagdanom, na koji način iz perspektive današnjeg vremena možemo razumjeti događaj uskrsnuća, te koje značenje ono nosi za nas danas. A osim tekstova koji se bave temom Uskrsa, ovaj broj revije bogat je i drugim raznovrsnim tekstovima s područja vjere, društva i kulture, od kojih izdvajamo sljedeće. Tekst Marka Karamatića u kojem piše o posljedicama koje u društvenoj svijesti ostavljaju neke od popularnih ideoloških pokreta koji su nastali s ciljem mijenjanja ustaljene slike društva i pojedinca. Tekst don Josipa Mužića o Stepinčevoj crkvi i tekst don Damira Šehića koji postavlja pitanje mora li čovjek biti podložan Božijem zakonu. Revija i ovaj mjesec donosi zanimljiv razgovor, pa iskoristite priliku i pročitajte što kroz svoje odgovore poručuje Franđelko Barun, govoreći o povijesti kao učiteljici života. Ovaj broj revije prožet je i pričama o putovanjima, onim stvarnima, ali i metaforičkima, pa tako imate priliku pročitati tekst fra Damira Pavića koji opisuje svoje iskustvo putovanja u Marijansko svetište Naša Gospa od Covadonje ili tekst profesora Dalibora Balijana koji ovoga puta piše o poljskom gradu Krakovu. A ako želite malo više ući u nutrinu onoga što čovjeka čini vrijednim postojanja, tu su tekst fra Josipa Ikića o duhovnom putovanju i hodu na putu svetosti, tekst Stjepana Lica koji svojim prepoznatljivim stilom piše o putovanju prostorima naših života, dok fra Daniel Nikolić i profesorica Silvana Fužinato pišu o Uzetomu i bratu Filipu koji su susreli Krista i svetog Franju Asiškog, što je odredilo tijek njihovih daljnjih životnih putovanja. Revija nudi i inspirativne članke o književnosti, glazbi, hrani i zdravlju, te vam donosi novosti kod nas i u svijetu, kao i zabavu za sve generacije u obliku nagradne križaljke i prijedloga kreativnih aktivnosti u okviru rubrike Roditeljima i djeci. Svoj primjerak revije potražite u najbližem župnom uredu ili u knjižarama Svjetla riječi u Vitezu i Livnu. Možete ga i naručiti pozivom na broj telefona 033-726-200 ili e-mailom na pretplata@svjetlorijeci.ba.
a ukoliko još uvijek niste dio velike obitelji Svjetla riječi, posjetite web knjižaru Svjetla riječi i pretplatite se na digitalno ili tiskano izdanje revije. Čitajte reviju Svjetlo riječi i pronađite inspiraciju i znanje u sadržaju koji za vas pripremamo. Dragi slušatelji, našu današnju emisiju privodimo kraju. Do narednog tjedna srdačno vas pozdravljam iz studija Franjevačkog medijskog centra Svjetlo riječi. Emisiju vodila i uredila Ivana Pekušić. Produkcija Franjevački medijski centar Svjetlo riječi Sarajevo.